Assalamu alaikum, draga djeco. Danas ću vam ispričati jednu poučnu priču. Priča se zove Halifa i pobožni dječak. Jedne prilike šetao Halifa gradom prerušen u običnog građanina i pritom sretne jednog dječaka. Pa ga upita, kuda si krenuo dječače? A on mu odgovori da je krenuo u mektebe. Pa ga halifa upita, a kakva je to kesica sa sobom koju nosiš? A dječak mu odgovori da je to kesa u koju stavlja svoj novac. A onda halifa izvadi jedan dukat iz džepa i dade ga ovom dječaku. Ne smijem to uzeti, ružit će me babo, kaže dječak. Ma neće te ružiti babo, samo reci da ti je dao halifa. A ovaj dječak mu reče, neće mi babo vjerovati, jer halifa kada daje, daje punu šaku dukata, a ne jedan dukat. Halifi se svidi ovaj njegov odgovor, te mu dade punu šaku dukata. Nakon toga ga primi kod sebe u dvor, gdje je ovaj dječak završio školu i postao vrlo pametan i ugledan.